ime Oca i Sina i Svetoga Duha, drago Vaskrsnom Gospodu, braćo i sestre, Sveti Vladika Nikolaj je zavapio, o Bože, koliko je živih među mrtvima i mrtvih među živima. I zaista čovjek je mrtav samo dušom, ne i tijelom. Ovih dana osjetili smo za praznik Svetoga Kralja Stefana Dečanskog, velikomučenika, čuvara Kosova i Metohije, i cjelivajući njegovu toplu ruku koja, eto, skoro 700 godina čuva Visoke Dečane i čuva Kosovo i Metohiju, shvatili smo da je smrt samo san i da oni koji čekaju drugi Hristov dolazak i sveopšte vaskrsenje iz mrtvih, da su oni živi s Gospodom. A mnogi oni koji idu ovom zemljom, koji ne mare za Boga, ne mare za svoju dušu, zaboravili su da je čovjek tajna i da je vaskrsenje kvasac novog života. Zato i u današnjoj evanđelskoj priči ovaj čovjek Jair, koji bješe starešina sinagoge, mjesta gdje su se donosile važne crkveno-narodne odluke, bijaše u strašnoj muci i nevolji. Prva bješe žalost za mlađenom ćerkom 12 godina, a druga bješe sramota jer se smatraše smrt kao kaznom Božijom. I zato bijaše u beznadežnoj situaciji, a Gospod, hitajući kao bez duše od mjesta do mjesta, da bi što više dobrih djela učinio, pa ponekad čovjek pomisli zašto i danas nema nekog da vaskrsava mrtve. Odgovor je upravo u Svetom Evanđelju. Gospod je i vaskrsavao, i liječio, i izgonio demone, i opet su ga ljudi na Veliki petak razapeli. Neće Gospod, kako kaže Blaise Pascal, veliki pisac, filozof, koji je rekao, po tome što se javlja onima koji ga traže i skriva od onih koji ga ne traže, Bog reguliše svoje znanje o sebi. Dakle, Bog se ne nameće nikome, nego traži čisto iskreno srce koji će njega da traži. I ona žena koja je bolovala 12 godina od tečenja krvi, nesrećna žena, ali imađaše veliku vjeru, a vjera je način komunikacije i horizontalno i vertikalno. Horizontale sa ljudima i vertikale sa Bogom. Ona je u svom srcu, u svojoj duši znala da je on jedini može iscijeliti i dotakla se haljina njegovih izađe velika sila. Znao je Bog koji je stvorio svakog čovjeka, koji zna svaku misao, najtananiju misao, misao naših srdaca. Znao je ko je ta žena, ali je htio da njena vjera ne ostane neopažena, nego da ona ispovijedi svoju vjeru. A onda je rekao one riječi koje uvijek treba da kažemo i uvijek o tome razmišljam na popisu. U Crnoj Gori 95% ljudi je reklo da vjeruje u Boga, a malo njih, čini mi se, vjeruje Bogu, jer kad dođe neki smrtni slučaj u porodici, ljudi zaborave sve ono što je Gospod govorio, da sam ja, da je on vaskrsenje i život, i da je smrt samo san. I reče Gospod, nije umrla nego spava, i posmijeva mu se znajući da je umrla. I on uze tri učenika svoje, Jakova, Jovana i Petra, i uze roditelje, dakle pet svjedoka, jedan svjedok životodavac, šesti Gospod i umrla ćerka. Kao što sa pet čula čovjek doživljava ovaj svijet, tako je i Gospod kroz ovu evanđelsku priču nam pokazao da je on taj koji je jači od smrti, koji zapovijeda zakonima prirode, vjetrovima da utihnu, ali i duhu pokojnika da ga vrati u ovu ćerku. I zaista, kada je ona jela, kada su svi vidjeli, vidjeli su čudo do tada neviđeno, iako je u Starom Zavetu bilo čuda vaskrsenja, ali ona su ređa. Ali vaskrsnuti dušu, to je zadatak svakog od nas, da svakoga dana pitamo da li mi stvarno vjerujemo u vaskrsenje Hristovo. Ako vjerujemo, onda smo zaista vjerni narod Božji, jer ako je smrt posljednja stanica našeg života, naša vjera je još slabašna i nju će ljuljati vjetrovi nauke i vjetrovi ovoga svijeta. Zato neka nam primjer Svetoga Kralja Stefana Dečanskog, čije sve te mošti čuvaju Kosovo i Metohiju, Svetoga Vasilija Ostroškog, Svetog Petra Cetinskog i drugih svetitelja, koji pokazuju da je živ Gospod i da je smrt samo san, san iz kojeg Gospod budi svakoga onoga i koji će probuditi kada dođe drugi put. Neka bi nas sve sabrane na svetoj liturgiji Gospod utvrdio u vjeri u vaskrsenje, jer ako je Hristos pobjedio smrt, ako smo sinovi vaskrsenja, nikakav problem u životu ne može biti veći
od radosti tog vaskrsenja Gospoda koje je potreslo nebo i zemlju. Sretan i od Boga blagosloven praznik svima vama da bude, sutra počinje blagosloveni božićni post, svi imate blagoslov posti ustanova crkve, tako da svi imamo blagoslov da postimo ovaj božićni post, neka vam dođe rođenje Boga Logosa, ovo pločenje Boga Logosa kao otkrivenje tajne Svete Trojice i Božić, radosni hrišćanski praznik na zdravlje duše i tijela svima vama. Amen. Amen.